Dobroveče, proljeće. Šta hoćeš? Ona meni dobrove. Ona meni dobrove. Ona meni kad ja pođoh na bembašu na vodu, ja povedom bijelo jagnje, bijelo, bijelo jagnje sa sobom. Sutra napuštam Sarajevo. Zašto? Mislim da će ovdje biti rata. Ma da, jeli. Kakav ba rat? Sarajevo ti je najsigurniji grad na svijetu. Saudin Bećirević. Imam 18 godina. Živim u Sarajevu. Jučer smo se smijali u srednjoj školi. Danas je počeo rat. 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 Nazvao sam Eli. Njena rodica mi je rekla da je otišla u svoj rodni kraj da se pokuša spasiti od rata. Tada niko od nas nije mogao naslutiti da će joj baš ta odluka život pretvoriti u pakao. Nedjelja je do tada bio dan kada smo se pripremali za školu. Te nedjelje nikome nije padalo na pamet da sutra ide u školu. Već tada su počele lagano da pucaju veze među nama. Polako sam gubio kontakt s ljudima s kojim sam do jučer provodio svaki slobodan trenutak svoga života. Ludlo ne završi. Ja ću kod nas u Njemačku. Naša vrata su otvorena. Hvala. Svatan put. Posljednji prijatelj je krenuo putem koji će ga zauvijek odvesti iz Sarajeva i iz Bosne. Ja sam ostao u gradu koji nije bio moj grad. Ali je ubrzo postao grad za čiji opstanak sam bio spreman dati svoj život. Nikada se nisam u životu osjećao usamljeno kao tog poslije podneva, a tek je drugi dan rata. Bio sam bez familije, prijatelja, djevojke, bez igdje ikoga ko mi je do tada davao podršku u životu. Ostao sam sam. Nakon 4 mjeseca rata imam i ja pravo na odmor. Dobio sam 2 dana slobodno. Šta znači slobodno? I da sam na liniji i da sam slobodan, sve jedno je. Ovaj pakao ne može niko da prekine. Skupili smo se što nas je ostalo u ulici i odlučili napraviti feštu. Fešta je bila za čistu 10. Igrali smo se neke igre koju baš ne kontam. Samo sam na kraju skontao da sam ispao magarac, pa sam morao na glas vikati. Ja sam magarac! I tako 3 puta. Gledam raj oko sebe. Većina je prošla puno gore od mene.
Skoro pa su svi prisutni izgubili nekoga u familiji. Kako se sve zaboravlja. Ja sam vojnik sreće. Možeš mi ubiti ljeto, ali živjeće, proljeće. Ako se zlo dogodi, ako me noćas pogodi, ne plači na lice, stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti gdje. O, ne plači na lice, stavi smijeh, za ovaj grad nije umrijeti gdje. Uzeo sam paradajz, a da se čovjeku nisam ni zahvalio. Igrao sam se tim crvenim čarobnim plodom, kao da je nešto sveto. Vrtio sam ga u rukama, pažljivo mjereći svaki mikron njegove površine. Glatka crvena kora bila je savršena, čak niti jedne fleke nije imao na sebi. Sretan ti rođendan, Saudine. Sretan ti rođendan. Sve najbolje. Puno sreće, Saudin. Sreće. Šta je to u stvari? Momak, sretan ti rođendan. Za vrijeme ručka sam pojeo svoj rođendanski poklon. Samo ti nastavi. Ujedno je bio jedini paradajz koji sam pojeo te 92. Nikom je namijenjeno. Evo kom je suđeno. Za rođendan. To je bio ujedno i jedini rođendanski poklon koji sam dobio. Sretan ti rođendan, Saudine. Bili smo mladi, neozbiljni. Šubara je bio najstariji. Tako da smo se Kepa i ja uvijek glupirali dok je on kao ima odgovornost pred nama. Nema vode, ima pive. Jebaj. Nema nam druge. Halal. Bože, oprosti. Ovo prijateljstvo je bila najveća podrška u ovim teškim vremenima. Je poginuo Rade.
Vidi ga što kopa. Jel te to strava da pogineš? Ma nije me strava da poginem. Strah me da ću ostati invalid. Koga je sad strah, a? Tebe. Samo koju stotinu metara od prve linije, klinci slave novu godinu. Skontao sam da su se, nažalost, i oni navikli na rat. Pitam se, koliko li ovih koji sada gađaju grad slavilo prošlu novu godinu u njemu? Kolika mržnja se nakupila za samo ovih godinu dana u njima? Mi u gradu nemamo ništa. Imamo živote koji ne vrijede ništa. Svaki komadić metala može prekinuti život u svakom momentu. Nemamo sreće, ali nemaju je ni oni na brdu. Svi smo u sličnim govnima, samo što svi misle da su oni u boljem položaju. Hajde da se dogovorimo, ako ja poginem, posvijetit ćete mi knjigu. Haj važi. Ako ja poginem, posvijetit ćete mi film. Hajde. Šta ćemo s Crvenkapicom? Pospavanku. Šta ćemo s tobom? Šta ćemo tebi posvijetiti ako pogineš? Film ili knjigu? Meni ćete i film i knjigu. Smrt je postala redovni gost. Tako da smo se skoro svi navikli na nju. Jedino smrt bližnjih uspijemo registrovati. Ostali kao da i ne postoje. Tek na trenutak kroz glavu prođe neko sjećanje na njih. Smrt dolazi tiho, nečujno. Uzima jednog po jednog od nas. Svi glumimo specijalce, a smrt gospodari svima nama. Niko od nas nema pojma kako bi joj se suprotstavio. Možemo se suprotstaviti svim armijama svijeta, ali ne možemo smrti. Kako uzima nas, uzima i neprijatelja. Jedino bogatstvo koje je ostalo je prijateljstvo. Kepa i Šubara su postali dio mene. Ne znam kako bih bez njih preživio ovo ludilo. Izgleda da ćemo ga, nažalost, iznijeti na svojim leđima. Izginu ova moja generacija i raja iz razreda, ni kriva, ni dužna. Ima nas još na slici koji smo u Bosni. Tako da se može sudbina još igrati s nama. A ima i vremena na pretek. Ništa joj ne stoji na putu da još nekoga sa slike izbriše. Idemo dalje. Trudimo se da preživimo, ali smrt ko smrt uvijek nas na kraju pobijedi. Lagano, tiho, odlaze moji prijatelji. Odlaze, a ja i dalje povlačim obarač, te mislim da ako oduzmem život onome preko puta, da ću tako spasiti svoj ili nečiji drugi život. Niti ja mogu spasiti nečiji život, niti mogu oduzeti nečiji život. Sve je to samo iluzija. A smrt je svakako svima nama zagarantovana. Čovjek je stvorio sva moguća oružja da bi uništio život,
a niti jedno da bi ga stvorio. To samo govori koliko je ljudski rod malen i ograničen u svemiru. Ako ja poginem, posvjetit ćete mi knjigu. Puška nije kriva za zlo. Mi smo ti koji upravljamo njom. Mi smo sijači smrti. Na drugoj strani su neke druge familije prolazile kroz sve ovo. Čak smo imali snage i radovati se njihovoj smrti. Sad je došao red i na mene. Zašto Kepa? Zašto ne ja? On je zaslužio da živi. Ja sam taj koji više nema šta ponuditi svijetu. Sat vremena rastao sam se s prijateljem. Kepa nas je napustio. Noća smo se oprostili od jedine vrijednosti koju smo imali u ratu. Vrijednosti koju smo zvali prijateljstvo. Dali smo sve od sebe za prijatelje, državu, narod, slobodu. Kako je moguće da budemo ovako kažnjeni? Danas sam opet sam. Fale mi prijatelji. Mislim da će ovdje biti rata. Rat. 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 Mir. Pospanku, šta ćemo s tobom? Šta ćemo tebi posvijetiti ako poginješ? Film ili knjigu? Men ćete i film i knjigu. Sretan ti rođendan, Saudine. Nikom je namijenjeno. Nego kome je suđeno.